Kad nešto želite, cijeli se svemir udruži da vam pomogne da to postignete. Čini se da svatko ima jasnu ideju o tome kako bi drugi ljudi trebali voditi svoje živote, ali nitko o svome. Nikada nećete moći pobjeći od svog srca. Zato je bolje poslušati što ima za reći. Svaki blagoslov koji se zanemari postaje prokletstvo. Nikad ne prestani sanjati. Koja je najveća svjetska laž? To je, da u određenom trenutku u našim životima gubimo kontrolu nad onim što nam se događa, a naši životi padaju pod kontrolu sudbine. Ljubav nikada ne spriječava čovjeka da slijedi svoju sudbinu. Kad nisam imao što izgubiti, imao sam sve. Kad sam prestao biti ono što jesam, pronašao sam sebe. Ništa na svijetu nikada nije potpuno pogrešno. Čak i zaustavljeni sat je točan 2 puta dnevno. Dijete može odraslu osobu naučiti 3 stvarima: da bude sretan bez razloga, da uvijek bude nečim zauzet i da zna svom snagom zahtijevati ono što želi. Sve što trebate učiniti je obratiti pažnju. Lekcije uvijek stižu kada ste spremni. Jednostavne stvari su i najobičnije stvari, i samo ih mudri mogu vidjeti. Možete postati slijepi gledajući svaki dan kao isti. Svaki dan je drugačiji. Svaki dan donosi svoje čudo. Samo treba obratiti pažnju na to čudo. Kada nastojimo postati bolji nego što jesmo, sve oko nas postaje bolje. Kada ponovite grešku, to više nije greška, to je odluka. Ne kažem da te ljubav uvijek odvede u raj. Tvoj život može postati noćna mora. Ali kažem, vrijedi riskirati. Nikad ne objašnjavaj. Tvojim prijateljima to neće trebati. A mrzitelji će i dalje mrziti, jer mrze i sebe. Budi hrabar. Riskiraj. Ništa ne može zamijeniti iskustvo. Što god odlučite učiniti, pobrinite se da vas to usreći. Mogu izabrati da budem žrtva svijeta ili avanturist u potrazi za blagom. Sve je pitanje kako ja gledam na svoj život. Tajna života je pasti 7 puta i ustati 8 puta. Što ste više u skladu sa sobom, to ste radosniji i vjerniji. Vjera vas ne odvaja od stvarnosti, ona vas povezuje sa stvarnošću. Ne gubite vrijeme na objašnjenja, ljudi čuju samo ono što žele čuti. Ti si ono što vjeruješ da jesi. Sreća je nešto što se množi kada se podijeli. Prihvatite ono što vam život nudi i pokušajte piti iz svake šalice. Sva vina treba kušati, neke treba samo pivskati, ali neka popiti i cijelu bocu. Svatko ima kreativni potencijal i od trenutka kada možete izraziti taj kreativni potencijal, možete početi mijenjati svijet. Što je oluja snažnija, brže prolazi. Sve mi govori da ću donijeti pogrešnu odluku, ali griješiti je samo dio života. Što svijet želi od mene? Želi li da ne riskiram? Da se vratim odakle sam došao jer nisam imao hrabrosti reći da životu. Kad nađeš svoj put, ne smiješ se bojati. Morate imati dovoljno hrabrosti da pogriješite. Razočaranje, poraz i očaj su alati koji Bog koristi da nam pokaže put.
Sada kada nije imala što izgubiti, bila je slobodna. Nitko od nas ne zna što bi se moglo dogoditi ni u sljedećoj minuti, a ipak idemo naprijed. Jer vjerujemo. Jer imamo vjeru. Ako mislite da je avantura opasna, pokušajte s rutinom, smrtonosna je. Čin otkrivanja tko smo natjerat će nas da prihvatimo da možemo ići dalje nego što mislimo. Ako si dovoljno hrabar da se oprostiš, život će te nagraditi novim pozdravom. Život je prekratak ili predug da bih sebi dopuštao luksuz da ga živim tako loše. Živi istinski i brzo oprosti. Moraš riskirati. U potpunosti ćemo razumjeti čudo života samo kada dopustimo da se dogodi neočekivano. Određene stvari u životu jednostavno se moraju doživjeti i nikada ih se ne objašnjavati. Ljubav je takva stvar. Kada ste oduševljeni onim što radite, osjećate pozitivnu energiju. Vrlo je jednostavno. Ostanite ljuti, ali ponašajte se kao normalni ljudi. Riskirajte da budete drugačiji, ali naučite to činiti bez privlačenja pažnje. Ako počnete obećavati ono što još nemate, izgubit ćete želju da radite na tome da to dobijete. Život uvijek čeka da se dogodi neka kriza prije nego što se otkrije u svom najbriljantnijem obliku. Intuicija je zapravo iznenadno uranjanje duše u univerzalnu struju života.